Joško Glamuzina rodio se 10. veljače 1973. u Metkoviću kao drugo od troje djece u oca Ante i majke Dunje. Osnovnu školu pohađao je u Rogotinu i Pločama, gdje je 1993. položio završni srednjoškolski ispit. O đačkom dobu njegov učitelj Zvonko Barbir napisao je: "Nije bio đak štreber, no učio je, ali izračio velikim brojem drugih vrlina, neposrednošću i spontanitetom, uljudbenošću i dobrohotom, podarivošću i suosjećajem prema nejakom i slabom, odbačenom i tužnom. Bio je svoj, neponovljiv." Bio je Joško takav i izvan školskih klupa, razigran i omiljen prijatelj. Volio je druženja i šport. Isprva je trenirao nogomet u pločanskom Jadranu, no ubrzo se bolje snalazio u Rogotinskoj vodi i vaterpolskom plivalištu u Potkućetinama. Osim zabave i rekreacije, nisu izostali ni bitni športski uspjesi. Joško je s vaterpolskim klubom Rogotin 1995. bio prvak 3. lige, a 1996. prvak 2. lige, boreći se u kvalifikacijama za ulazak u prvu ligu. U sve dane života mom, Rogotin leži na srcu mom. Voli ga ka sina svog, riči su ćaće mom. U sve dane života mom, Rogotin leži na srcu mom. I kad duša na nebo ode, anđelima pivaću o mjestu mome. Svojim i neponovljivim pokazao se Joško Glamuzina i u vrijeme kad su njegovi vršnjaci redovito pohađali srednju školu, izabravši sasvim jedan drukčiji put. I znam, sasvim sigurno znam, da ću u ovoj ljubavi i s ovom ljubavi, u ovom dostojanstvu i s ovim dostojanstvom živjeti i kad me ne bude, i to je moja radost i to je moja snaga kao i svih vas. A neka ta snaga, neka ta ljubav i neka ta hrabrost vodi Hrvatsku, onu naoružanu i onu nenaoružanu, jer mi koji nismo naoružani, nismo ništa manje hrabri, nismo ništa manje ponosni, nismo ništa manje zaljubljeni u svoju domovinu. Ako nemamo oružje, imamo snagu ovoga što je tu, snagu svoje ljubavi, snagu svog dostojanstva, snagu svoje spremnosti da umremo ako ne možemo po ljudi živjeti. I to je ono što ne damo. Ja se zato ne bojim. Živa je, bila je živa i živjet će Hrvatska.
Bila je 1991. prva godina Domovinskog rata, teška, ali ponosna i slavna vremena, za koja je i Joško znao da je biti njihovim sudionikom privilegija izabranih. Prijavio se u Oružane snage Republike Hrvatske postavši pripadnikom 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban Split. Iako maloljetan svojom je sposobnošću i hrabrošću prošao trnovit put iskusnog ratnika na prvim bojišnicama, braneći od srpsko-crnogorske agresorske vojske ponajprije zavičajnu dolinu Neretve, a potom i cijelu Dalmaciju, kad ga je 1993. ratni put odveo na Zadarsko bojište, u Škabrnju, gdje je sa svojim suborcima proživio 43 dana neprijateljskog okruženja. Zabilježeno je tada, u krajnje teškim uvjetima, nadčovječanskim naporima, dovodeći u pitanje vlastiti život, izvršio je zadaću. Na vlastiti zahtjev u svibnju iste godine prešao je u 72. bojnu antiterorističke vojne policije, a potkraj 1994. u 73. bojnu vojne policije, sudjelovavši i dalje u ratnim obrambenim akcijama, od kojih se ističe veličanstvena oslobodilačka akcija Oluja. Nakon ratnih operacija Joško i dalje ostao pripadnikom 73. bojne vojne policije u službi koje je u činu razvodnika i tragično nastradao 19. lipnja 1997. a 10 dana poslije, 29. lipnja, preminuo. Svake noći za te Boga molim, pivajući kamenu i drači. Croatio, ka mater te voli, umorna si, ali mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Croatio, iz duše te ljubi, ja te volim ka i mati dite. Croatio, iz duše te ljubi, ja te volim ka i mati dite. Još se sjećam oni riči, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruva, kapja vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Će ti pivati slavuji, svirat će ti moje mandoline. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Još se sjećam ovi riči, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Još se sjećam oni riči, što mi uvijek govorija čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruva, kaplja vina i zrno soli. Nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku sine voli. Nek te rani korak kruva, kaplja vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina. Za svoj doprinos u obrani Republike Hrvatske Joško Glamuzina Bili odlikovan je spomenicom Domovinskog rata 90. 92.
te medaljama Zima 94. i Oluja 95. Neka mu je laka hrvatska zemlja i neka ga za njegov zalog slobodi u vječnosti prate naše poštovanje i nezaborav. Al Hrvatsku sine voli, nek ti Kušin bude snina. Al Hrvatsku sine voli.